Veliki pozdrav svima, drama je opet ljuta na kripto tržištu, na kripto sceni, imamo opaki napad, sek je krenuo na Coinbase, opet. Naravno, i sad opet mnogi kriptomediji samo o tome pričaju, samo se o tome piše na 20 vijesti danas koje ćete pronaći o kripto Spaceu 15 vijesti je o tome da, je, da su ovi krenuli opako na Coinbase, a ovih 5 vijesti je da je uhićen Von. Međutim, opet se dogodila ta jedna velika drama, cijene su pale dolje, cijene coinbase su pale. Ovo je jako zanimljivo. Pazite ovaj detalj, ovo vam želim pokazati prije 3-4 dana objavljeno je da je, da je Katie Wood investirala, odnosno, ispričavam se, krio sam se izrazio, da je Katy Wood prodala za 13 milijuna dolara dionica od Coinbase-a. je prodavala ovdje na vrhuncu, veliki, jaki igrač, naša draga Katy Wood. I jednostavno, evo sad Katy ima na popustu dionice ovaj, coinbase opet. Ma zamisli, ovdje prodaš za 13 milijuna i sad ovdje možeš dokupiti lagano po jednom lijepom, lijepom popustu. Što želim reći? To su ljudi igre velikih, to su njihova previranja. Evo pogledajte Bitcoin. Evo pogledajte Bitcoin. Pogledajte, sa 28 i pao je dolje na 26 i nešto, drama, ljuta, nova kriza, svi pričaju o udaru na kriptu, ovdje neko lagano kupio, za 50-60 milijuna dolara, sa 27,5 na i to je on sada proda već je uzeo opaku u lovu, 28,650, i briga njega za previranje i članke. I zato svaki put volim ponoviti kad su ovakvi ratovi, kad je drama i tako dalje, lijepo uzmete si uh, kavicu, mi u Dalmaciji volimo reći pomalo, samo relax, ignorirajte sve te vijesti nemojte se zamarati sa glupostima jer to su sve gluposti bacajte se na kvalitetne teme tražite prave projekte radite kripto istrage njuškajte kopajte itd. i tako dalje i ovo mi je jako važno e, mnogi su mi rekli nemoj brate sad svaki dan raditi live ne mogu ja to ispratiti ljudi u kripto svijetu neće nas vijesti čekati ja ne želim ovdje raditi jednom tjedno neki video u kojem ću ja vama pričati što se dogodilo prošli tjedan pa nije on sportski kanal pa da vam kažem prošli tjedan je neki nogometaš potpisao za hajduk zvezdu dinamo ili partizan to je za sportske fanove se tako vijesti rade u kripto svemiru u kripto Vijesti se događaju iz minute u minutu i treba ih prenositi koliko god da ih bude i što god, da, što god da se dogodi. A sad, vi nekad nemate vremena, žao mi je, preskočite, sutradan hvatajte za ostatke, sutradan gledajte nove stvari koje se događaju. Ne mora svaka vijest biti vaša. Tako da, poštujem, mnogi rade teške poslove, mnogi rade na svojim poslovima, mnogi rade noćne smjene, mnogi rade duple poslove, neki rade i tri, četiri posla da bi mogli uopće financirati ulaz u kripto i kupovinu tog bitcoina za budućnost za svoju djecu. Tako da, respekt, za sve vas, ali ne mogu se ja podesiti prema vama i neće kripto svijet vas čekat kad ćete vi imati vremena pogledat neke vijesti i tako dalje. Ovo je osjetljiva priča, osjetljiva tema, financije, i jednostavno uvijek kad se vijesti dogode treba i prenijeti što prije i zato ovdje na kanalu ćemo ići agresivno, ići jako, večeras u 9 sati live, ima isto, evo recimo jedan projekt koji obrađujemo u, u, u našem tamo dijelu za članove, Ovo, večeras imam baš super vijesti. Što ako je to vijest koja će večeras, na primjer, mu dignuti cijenu? Ne mogu ja sutra snimat video o tome ako je to već sada događa se i treba biti preneseno već večeras. Tako da, idemo jako, idemo dalje. Hvala najljepša svima i ljudi, samo pomalo. Vidimo se.